sve što u pjesmama piše, ljubav je nešto više. Slušajte emisiju Kredo. Otkrivajmo iznova svoju vjeru i ljepotu pripadnosti Kristu i njegovoj crkvi. Čitajmo zajedno katekizam Katoličke crkve u emisiji Kredo u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Ovo je program Radio Postaje Mir Međugorje. Dragi slušatelji, hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli u još jednu emisiju Kredo, koju emitiramo svako druge subote u 20 sati i 30 minuta. A u njoj prelistavamo katekizam Katoličke crkve. Još od prije nekoliko mjeseci započeli smo s drugim dijelom katekizma u kojem upoznajemo sakramente. Već neko vrijeme govorimo o sakramentu Euharistije. Gost nam je svako druge subote Fraželjko Barbarić, župni vikar u župi Uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo u Širokome Brijegu. On je i večeras u našem studiju. Fraželjko, hvaljen Isus, dobrodošli. Navijek je, dobro vas našao. Nadamo se da vam ne smeta, da vam nije opterećenje to što smo vas ovako malo na dulje vrijeme jedno zaposlili s ovom emisijom. Pa možda da je kakva druga tema, možda bi mi bilo opterećenje, ali ovako govoriti o misi. I ja uživam u tome i uživam sam proučavajući i opet i podsjećajući se na ono što sam nekad čuo, nekad slušao, a sada opet dio po dio i ja pokušam razmatrati, onda i meni to pomaže kad ja slavim misu, kad sam ja na oltaru, onda nadam se da i ove misije će pomoći barem nekome kad idući put dođe na svetu misu, da malo više razumije i shvaća što se to tamo događa. I mi se tome nadamo. Prije dva tjedna u prošloj emisiji Kredo stali smo pred sami govor o euharistijskoj službi. Došli smo do, pa možda možemo tako reći, najzanimljivijeg, najbogatijeg, možda i najdramatičnijeg dijela svete mise. Što je to euharistijska služba, Fraželjko? Da, evo, podsjećamo se da je misa podijeljena na dva glavna dijela, odnosno četiri dijela sve ukupno. Uvodni dio, služba riječi, euharistijska služba i završni dio. Mi dolazimo sada do euharistijske službe, koja i jest sama centar i središte svete mise. Zašto? Evo, ako promatramo i Kristov život, vidjet ćemo mi puno događaja iz njegovog života koji jesu važni. Sad mi možemo razmatrati što je malo manje važno, malo više važno, čitamo li evanđelje. Međutim, kad dođemo do središta i crkvene i liturgijske godine Kristovoga života, to jest zapravo vazmeni tjedan, odnosno vazmeno trodnevlje, događaje Kristove muke, smrti i uskrsnuća, a tomu svemu je prethodila posljednja večera, odnosno ustanovljenje sakramenta Euharistije i sakramenta Svetoga reda. A onda eto i možemo razumjeti zašto mi to držimo središtem i centrom čitavoga i kršćanskog života. Odakle naziv Euharisti, da je ona izvor i vrhunac. Zašto izvor i vrhunac? Evo, upravo zato što je sam Krist u tom potom vazmenom otajstvu zapravo donio je nam i spasenje i zapravo u nekom najboljem mogućem svjetlu pokazao svoje čovještvo i svoje božanstvo. A sve je to sažeto u svetoj misiji, odnosno u euharistijskoj službi. Tako je, euharistijska služba, odnosno općenito sveta misa, jest jedan presjek i pregled Kristovoga života, odnosno Kristovoga dijela spasenja. I tako možemo promatrati mnogim dijelovima svete mise, odnosno osobito euharistijske službe, doslovno citate iz evanđelja ili svetoga pisma, i kako nam se tamo nekako na jedan veličanstven način prikazuje povijest spasenja, onako kako nam je Gospodin to predavao kroz povijest. Zato ćemo naći elemente iz Staroga Zavjeta, iz Novoga Zavjeta, elemente iz židovskih molitava, židovskih obreda, jer misa je zapravo jedan preoblikovan židovski obred. Zapravo su Krist i njegovi učenici slavili paskalnu gozbu.
jedan židovski blagdan, židovsku večeru, zapravo židovsko prisjećanje na izlazak iz egipatskog ropstva. Krenimo redom. Treba najprije podsjetiti slušatelje da euharistijska služba slijedi nakon vjerovanja, odnosno molitve vjernika, a započinje prikaznom pjesmom. Nekada se to pjeva, nekada recitira. No evo, zadržimo se malo na oltaru. U jednoj emisiji ste kazali da je oltar stol. No, ne bilo kakav stol. Sve što vidimo u crkvi nekako posebno, drugačije, onaj kalež nije obična čaša, one svjetiljke u crkvama, oni lusteri nisu obični, sve nekako posebnije. Isto tako i svećenik ima svečano odijelo. Kažete nam nešto više o liturgijskom misnom ruhu. Tako, evo, sjećamo se onoga govora o posebnosti liturgijskog prostora. Zašto posebnosti? Ja vjerujem da će svaki vjernik kad uđe u crkvu zamijetiti nešto iz svakodnevne upotrebe i shvatiti da to nije tamo za mise. Primjer, ako vi vidite nekakve bočice u kojima se nalazi voda i vino, u tim bočicama kod vaše kuće, odnosno doma, držite neke druge stvari, tipa ulje, tipa sokove, tipa ne znam, neku drugu tekućinu, deterđent, i da to stoji na oltaru, svima je bilo čudno. Tako nekako i sa svjetiljkama, ako vidimo da su one izvane svakodnevne upotrebe, nekako nam se ne čine prikladnima za svete mise. Tako je nekako i s odjećom. Ne samo odjećom za svećenika, nego odjećom i za vjernike. Koliko se ja sjećam, razgovarali smo mi odjeći koju bi trebali ljudi nositi na svetu misu. Dakle, nešto propisano dužini ili ne znam nija čemu, nego ipak nekakva posebnija odjeća. Dakle, dolazimo nekako poseban susret, posebno mjesto, u Božje društvo dolazimo, zato se valja i pripremiti. Evo, konkretno za svećenika vrijede ista pravila. Ponekad se znam našaliti da mi svećenici nosimo najduže haljine na svetoj misiji. Malo detaljnije o tim haljinama, liturgijskom ruhu, doznajmo nakon jedne skladbe. Smo, dolazimo k tebi, tebi se utječuć, sudba kad nas bije. Nemirna nam srca, smiruješ u sebi, ti u kome nada, život nam se krije. Za sto sjesti s u čežnji i nadi, u susretu Bogom, plodovine krastu i nove nam snage i ljubav usadi, u susretu Bogom, plodovine krastu i nove. Nas bole rane, klecaju nam noge i drhte nam ruke. U šutnji molimo one nove dane, kad zasjat će svjetlost jedne druge luke. Za sto sjesti s nama, jer jednaki svi smo u čežnji i nadi, u susretu Bogom, plodovine krastu i nove nam snage i ljubav usadi, u susretu Bogom, plodovine krastu i nove.
idućim minutama emisije pobliže ćemo upoznati svećenikove liturgijske haljine, govori Fraželjko Barbarić. Svećenikovna redovita odjeća kod svećenika jest ona duga bijela haljina koja se zove alba. Onda imamo štolu koja se različito nosi ako je službenik crkve đakon, onda nosi preko ramena, s lijevog ramena na desni bok. Ako je svećenik, onda prepoznajemo kako nosi štolu, to je ona duga tkanina koja ide preko ramena i spušta se skoro dolje do poda. Ona se nosi naravno u različitim bojama, bilo ljubičasta, crvena, bijela ili crvena. I imamo misnicu koja dolazi preko albe i štole. Nju možemo primijetiti na svećenicima kad svećenici slave misu zajedno. Kad imamo više svećenika na oltaru, onda vidimo da jedan nosi misnicu, to je onaj svećenik koji predslavi to misno slavlje, a ovi ostali svećenici nose štolu, dakle nisu oni manje vrijedni, nego ovo je čisto jedan znak da vidimo tko predslavi, odnosno da je Krist jedan, iako nisu oni manje vrijedni, tamo svi ostali što stoje jedan do drugoga. Konkretnije malo o svakom tom dijelu odjevnih predmeta, odnosno svakom odjevnom predmetu. Alba, to je ona duga bijela haljina kojoj je smisao prekriti sve ono nekako zemaljsko na nama. Dakle, ta bijelina koja opet označava Krista, jer u svećeniku je prisutan Krist. I onda mi nekako prekrivamo, tako simbolički prekrivamo tu svoju svakodnevnu odjeću i onda idemo na oltar. A ta odjeća, zapravo ta haljina, bijela haljina, vuče svoje korijenje u onoj krsnoj haljini koju smo mi nekoć oblačili, su nam stavljali bijelu haljinu, krsnu haljinu na krštenju, koja opet označava čišćenje od grijeha, a opet simbolizira Krista. Dakle, sve nekako ima veze, vidimo, s Kristom. Dakako, ova liturgijska odjeća vuče svoje korijenje iz rimskih vremena, jer crkva je nastala, odnosno kršćanstvo se razvijalo i raslo na početku za vrijeme rimskog carstva i rimske kulture, a rimskoj kulturi dakako pripada i odjevni predmeti, a ovi odjevni predmeti i štola i alba nekako vuku, a pa i misnica vuku svoje korijenje iz te rimske odjeće, onda napose i dalmatika. Dalmatika je jedan odjevni predmet koji nose đakoni. Također, dalmatika je izvorno rimski odjevni predmet, ona je malo uža, ako znamo kako izgleda misnica, dalmatika je malo uža i kraća. Nju oblači đakon preko opet svoje štole. Štola je znak pripadnosti, dakle nekoga staleža, jedan vanjski znak i ugleda, ali sada je konkretno u crkvenom smislu, odnosno u liturgijskom smislu, ređenja. Dakle, znak vanjski da je neko zaređeni službenik crkve. I onda opet misnica koja također dolazi u one četiri liturgijske boje, koja ide preko toga poput nekoga plašta, ali onda opet ona je, evo, jedan liturgijski znak predsjedatelja, odnosno onoga koji predslavi svetu misu. Albu i misnicu svećenik nosi samo kada slavi svetu misu, ali štolu zna nositi i u nekim drugim prilikama. Tako je, štola služi za sve one čine koji imaju veze s Kristom. Dakle, sad obavljamo, ako tako smijemo kazati, neki sakrament. Za svaki sakrament svećenik je dužan staviti štolu oko vrata, jer vrši bogoštovne čine. Dakle, bilo da je sakrament ili sakramental, odnosno neka blagoslovina, svećenik manje više u svim tim prigodama nosi štolu. Kao vanjski znak da se nešto događa, kao prvo i prvo, a kao drugo vanjski znak toga tko je on. Dakle, netko na meni ne može primijetiti ako ja nosim franjevački habit, jesam li ja đakon, svećenik ili ne znam ni ja što. Ali onda po tim vanjskim znakovima dajemo do znanja o kome se radi i što mi zapravo donosimo. Tu sad donosimo Krista, osobito u sakramentima, ili osobito je u sakramentu pričesti, ili bilo kojeg drugog sakramenta, mi smo dužni staviti štolu oko vrata. Oh,
Zajedno smo u emisiji Kredo u programu Radio Postaje Mir Međugorje, govorimo o sakramentu Euharistije. U prvom dijelu emisije fra Željko, naš gost, malo nam je opisao liturgijsko ruho. Spomenuli ste u jednom dijelu vašeg govora, fra Željko, i svećenike koji su u koncelebraciji. Koncelebrare, latinska, riječ latinski glagol koji znači suslaviti, cum bi značilo s ili sa, a celebrare bi značilo slaviti. Dakle, nema nikakve razlike između jednog i drugog svećenika da jedan više slavio, a ovaj drugi manje slavio. To je opet povijesni razvoj. Prije u povijesti crkve, dakle, nije bilo dopušteno slaviti zajedno misu, nego bi zato su postali oni sporedni oltari po crkvi. Dakle, jedan bi slavio misu s narodom, a drugi svećenici bi tamo imali po jednog ministranta sa sobom, ili više njih, ali evo barem jednoga, i onda bi oni slavili misu za vrijeme ove mise, koji bi slavio jedan svećenik na oltaru. Liturgijskom reformom tamo, osobito nakon drugog Vatikanskog koncila, svećenici su dobili dopuštenje slaviti misu zajedno. E sad, ne mora to biti uvijek znači da jedan svećenik ima misnicu, ostali nemaju misnicu. To je više iz praktičnih razloga, jer ako nemamo dovoljno misnica, ako je nas desetak na oltaru, a nemamo toliko misnica, onda je malo, evo, čisto i zbog estetskih razloga, da jedan ima samo misnicu, a ostali da budu u štolama. Iako, recimo, ako budete na svetoj misi za veliki četvrtak, onda mi svi obučemo misnice, ili ako je nekakav svečaniji događaj, onda pokušamo svi biti u misnicama, čisto da malo dadnemo i s te strane na značenju toga događaja, odnosno te neke svečanosti. Ponekada na svetim misama vidimo i ministrante. Kakvu oni ulogu, fra Željko, imaju? Ministranti nisu, kako bih rekao, neophodan dio. Dakle, može se i bez njih slaviti misa, kao što vidimo, osobito običnim danima ne bude ministranata, međutim i drugim danima bude ministranata. Ministrare, opet latinska riječ, latinski glagol, koji znači služiti. To su poslužitelji na oltaru. Oni pomažu svećeniku. Taj ministrant je neko će opet služiti, ono što sam malo prije govorio, da ima netko odgovarati svećeniku. A onda se iste službe polagano razvijalo i ovo što danas mi vidimo, ministranti su poslužitelji na oltaru. Pomažu svećeniku onome što je moguće, ono što valja i napraviti, dakle njihova prvotna uloga je poslužiti vodu i vino, dakle dodavati svećenicima, pomagati pri euharistijskoj službi. Jer općenito oni nemaju neke velike uloge na misi do euharistijske službe. Ako su ove redovne, dakle pod navodnicima rečeno obične mise, ako nisu obične mise, to jest tako se i formira procesija na ulazu, onda ministranti nose i križ, i svijeće, tamjan, kadionicu, i evo, to je dakle njihova uloga. Biti na usluzi svećeniku, onda nekako pridonijeti i biti blizu oltaru. Toga se i ja sjećam, dok sam ja bio ministrant, onda opet kad trebam govoriti ministrantima o značenju i o važnosti njihove službe u crkvi, to je ono biti najbliži oltaru. Svećenik je tu prvi i onda si ti ministrant prvi do njega. Evo, iako ono možeš samo nešto malo napraviti tamo, dakle nije to nešto sad ogromno, dodati vodu, dodati vino, pomoći svećeniku kad pere ruke, kasnije kad bude čišćenje kaleža, zvoniti za vrijeme pretvorbe. Evo, to su one neke male detaljčiće, sitnice, ali opet taj ministrant je tu tako blizu i može u tome pridonijeti, evo, uzvišenijem slavlju svete mise. Mora li svaki svećenik svaki dan slaviti svetu misu? Pa evo, dužnost je svećenika slaviti svetu misu. Mora li, ne postoji sad neki propis da moramo svaki dan slaviti svetu misu. Postoji, čini mi se, za župnika propis da bi trebao svaki dan slaviti misu, ali ostali svećenici, mi redovito to činimo. Sad to da je propis, nije baš propis svaki dan, ali evo, mi pokušavamo, dakle, izići ljudima u susret zato što je velika potreba, ali evo, i zbog sebe. Dakle, ako ćemo svaki dan pomoliti se Bogu, kućeš uzvišenije molitve od svete mise. Krenem u dobru i zlu, na cesti sam dugo, bez ičega, i treba mi snage za spas.
ću ti, Bože, priznati sve moje grijehe, sve gluposti. Iskreno molim za novi dan, da rastem u svjetlu Božjeg duha. Vjerno se klanjam u domu tvom, s ljudima dijelim radost i bol, molitvu pišem iz srca svog i pjevam uz anđela ti, Bože, priznati sve moje grijehe, sve gluposti. I iskreno molim za novi dan, da rastem u svjetlu Božjeg duha. Govorimo o euharistijskoj službi, gost nam je fra Željko Barbarić. Vrijeme je evo da pobliže upoznamo i taj najvažniji dio svete mise, a koji započinje prikaznom pjesmom. A to je dakle prinosna pjesma, prinos darova. Ako nema pjesme, to vam je onaj dio mise kad završi vjerovanje, onda svi sjednu. Vrlo ne vjerovanje, nego molitva vjernika, svi sjednu. I onda se prinose darovi. Vidite, mi imamo taj naziv prinos darova koji se često događa tako što će svećenik prenijeti nekih 20-30 cm vodu i vino koji već stoje na oltaru. Prinos darova ima malo dublje značenje, veća je simbolika u njemu i zato se zove prinos darova. U prinosnoj pjesmi se opet pjeva nešto o tom prinosu darova, što mi prinosimo, život svoj prikazujemo Bogu, kažu na jedna pjesma ili i tako dalje. Dakle, prinos darova bi baš bio to. Dakle, prinosimo darove koji će tamo kasnije postati tijelo i krv. Ne samo, dakle, vodu i vino, nego to je i dublje značenje svega onoga što mi imamo prinijeti. Tu bi se mogli prinijeti, recimo, darovi za siromašne. Zato u nekim župama, odnosno nekim mjestima, pričeka se sa kupljenjem milostinje. Dakle, pjeva se pjesma čitavo vrijeme, malo duže se pjeva pjesma, dok se ne pokupi milostinja, da se i ta milostinja prinese oltaru kao prikaz, kao dar te zajednice na oltar. Odnosno, moglo bi se prinijeti još što god tu. Dakle, ne samo voda i vino, odnosno kruh,
Ali evo, mi malo smo izgubili taj negdje prinos, onda to dok ljudi vade svoje novčanice ili kovance iz džepova, gore se događa prinos darova koji malo tko zamijeti. E sad, jel se pjevalo ili opet bila takozvana tiha misa, pa je svećenik govorio one riječi blagoslovljen da si Gospodine Bože svega svijeta. Uglavnom, nekakav lijep način prinosa darova bi bio, barem kad je to moguće, da nekoliko ljudi, dakle ljudi iz zajednice, bilo da su ministranti, bilo da su vjernici koji su na toj misi, donesu te darove na oltar. Sad na crkve recimo, ili iz nekog drugog dijela crkve. Jednostavno da ih donesu. I onda da to bude prikazivanje darova. Jer mi tu donosimo i sama sebe, ne samo to nešto malo tih darova koji su zapravo minimalistički darovi. Jer mi smo u tome nekakvom svom simbolizmu prešli na minimalizam. Dakle, nešto jako malo, nešto jako sitno i to nam je taj nekakav simbol, a zapravo izgubili smo uopće razumijevanje toga simbola zato što smo ga sveli na nešto jako sitno i malo koje nitko ne zamjećuje za vrijeme svete mise. Dobro, što bismo mi trebali raditi? Skupljanje milostinje, barem naša uloga u skupljanju milostinje traje relativno kratko, mi samo ubacimo novčić ili dva i to je to. I dok pjevamo, što bismo trebali raditi u tim trenucima? Bili smo na neki način trebali sudjelovati sa svećenikom na oltaru. Nekad mi se čini da bismo mi trebali valjda izići izmoždeni i totalno istrpljeni nakon svete mise vani. Jer u tih pola sata, ako je misa evo redovna, to jest ova svakodnevna, bez propovjedi ili bez pjevanja, to ona će trajati negdje 20 minuta ili pola sata, mi trebali izići totalno istrpljeni. Ako smo čitao vrijeme bili tu udubljeni i pratili što se tamo događa i što se sve tu, što se sve nama predstavlja, što je sve tu sadržano i pratiti svaki trenutak. Nije sad poanta u tome šta ja sad trebam raditi, pa onda izgubiti se u rubricizmu, izgubiti se u tim silnim rubrikama, izgubiti se u tim silnim pravilima, pa sad treba sjesti, sad treba kliknuti, pa šta sad, samo čovjek u grču bi mogao proslaviti tu misu, strepiti da ne bi nešto pogriješio, a onda ćemo se dovesti u nekakvu tamo situaciju gdje moramo samo izvršavati nekakva pravila i onda će to biti pod navodnicima rečeno valjana misa, da sam ja dobro proslavio svetu misu, onda je to bila dobra misa. No hajde, kad već dođemo na svetu misu, slaviti svetu misu, onda bi bilo u redu i koncentrirati se. Dakle, biti tu prisutan, ne samo svojim tijelom, nego i duhom. E onda kad dođe prinos darova, da malo i razmislim o tome. Šta sam ja danas donio Isusu? Samo ja danas imam prinijeti na taj oltar. Oltar je žrtvenik, oltar je stol. Što ću ja danas donijeti Isusu? Jel moj dan danas bio lijep? Idem donijeti zahvalu. Jel meni danas bio težak dan? Idem donijeti molitvu, idem donijeti taj svoj križ, ja to prinosim. U tom kruhu i u tom vinu su sadržani ti križevi, naše radosti, naša tuga, naša bol, naše razmišljanje, naš bližnji, naš život uopće. E to je ono što se tamo prinosi. Dakle, nije prinos onaj marka ili dvije ili ne znam nija koliko sam tamo ubacio i tamo je svećenik nešto govorio i pričao, ono, tamo se nešto pjevalo, možda meni nije bila ni pjesma poznata ili su oni nešto duljili s tom pjesmom, da sam se ja koncentrirao na to kako mi je pjesma nejasna, a zaboravio sam taj dio kad sad ja trebam prinijeti dar. A taj dar sam zapravo ja sam. Evo, stavljam sebe tamo na taj oltar, jer kasnije kad bude pretvorba, nije baš smisao slavljenja svete mise da se to tamo nešto ispretvara, odnosno da se događa pretvorba ili transformacija ili transubstancijacija nekakvih tamo drugih darova, a ja sam sebe zaboravio promijeniti. Dakle, i ja dolazim na misu prinijeti sebe da bih se promijenio. E onda, ako nije bilo te promjene za vrijeme svete mise, nešto je onda bilo krivo. Zapravo će se sve ono što smo prikazali Gospodinu na oltar tijekom prinosa darova zapravo preobraziti. Točno to, preobraziti. To je ono što mi tražimo i na svetoj misi u susretu s Kristom. I svoje preobraženje. Mi smo se popeli na tu goru gdje se Isus preobrazio, idem i ja sad tražiti način kako ću se ja preobraziti. Možda bismo mogli u tome dijelu mise zapravo i prikazati Gospodinu i ono zbog čega smo došli na svetu misu, onu našu misnu nakanu, osobu za koju molimo, poteškoću koju nosimo ili tako dalje. Evo, zašto ne i tada? Međutim, ono, ako se sjećamo, govorili smo o tom prikazivanju svete mise, kad prikazati i kad razmišljati o tome, kad smo govorili o službi riječi, to je ona tamo zborna molitva, kad bi trebala biti barem koji trenutak, barem bi trebala biti malo te tišine,
I onda malo smisliti zašto sam ja došao na tu svetu misu, zašto želim moliti. Ali to se može napraviti prije svete mise. Dakle, idem s nekim razlogom na svetu misu. Ne idem na misu zato što je danas nedjelja. Nego idem, imam svoj razlog. Taj razlog može biti potreba, može biti zahvala, može biti ne znam ni ja što. Ali evo ja imam potrebu slaviti tu svetu misu, zahvaljivati Bogu, moliti Boga, za nekoga zagovarati, klanjati se jednostavno, doživjeti toga Boga. Ali evo i kad prinosimo, kažem opet, prinosimo darove, onda mogu, ja nešto donosim tu. Onda opet, evo to gospodine, to što ja donosim, ti preobrazi, tebi to prinosim, to je moj dar danas tebi. Nisam došao praznih ruku, praznih šaka, praznoga srca, nego i ja imam nešto prinijeti. I tekako imamo, ako ništa, svoje križeve, svoje probleme, svoje boli i patine koje nosimo u svojim srcima. Nastavit ćemo govoriti o prinosu darova nakon jednog glazbenog broja. Prinosimo kruh. Prinosimo kruh, jedemo tijelo Kristovo, iako mnogi jedno smo tijelo, zajedno blagujemo samo jedan kruh, iako mnogi jedno smo tijelo, zajedno blagujemo samo jedan kruh. Prinosimo vino, pijemo Kristovu krv, prinosimo vino, pijemo Kristovu krv. Fraželjko, zamolili bismo vas da nam u ovom dijelu emisije onako detaljno objasnite što to svećenik radi tijekom prinosa darova. On gore i pere ruke, izgovara neku molitvu, nekada to čini na glas. Ako prinosnu pjesmu ne pjevamo, tada i mi sudjelujemo u toj molitvi izgovarajući riječi blagoslovljen Bog uvijek. Opišite nam malo te radnje na oltaru. Dakle, svećenik uzima u ruke ono misno posuđe. Ako je ono bilo na nekom stoliću pokraj oltara ili su malo dalje od oltara, donosi se to najprije na oltar, onda po redu ide najprije kruh, onda vino i voda. Ako se ne pije, onda se izgovaraju one riječi blagoslovljen da si gospodine Bože svega svijeta i tako dalje. Zapravo idemo, zašto ne i čitao, dakle, blagoslovljen si gospodine Bože svega svijeta, od tvoje darežljivosti primi smo kruh koji ti prinosimo, ovaj plod zemlje i rada ruku čovječi postaće nam kruhom života. Onda isto tako i za vino. Dakle, to je opet ono, vraćamo se ono što sam malo prije govorio, preobražavanje, preobrazba, preobrazba toga kruha i toga vina. Onda najprije se stavlja na oltar kruh, kojega može biti ili jedna hostija ili više hostija, ako se posvećuje više hostija za vjernike. Nakon toga svećenik uzima kalež u koji ulijeva najprije vino, onda dodaje malo vode, onda kaže: od tajstove vode i vina učinila zionicima božanstva Isusa Krista koji su dosta uzeti dijela u našem čovještvu. Dakle, stavlja se kapljica vode. Zašto kapljica vode? Kapljica vode, ako stavite malo vode u vino, uopće kasnije ne primijetite da je ta kapljica unutra.
Vi znate da je ona tamo, međutim ona se više ne može odvojiti. To je jedna predstava, odnosno opet jedan simbolički govor. Ta kapica vode zapravo predstavlja Kristovo, odnosno naše čovještvo u Kristovom božanstvu. Da je to sve sastavljeno u jednome i ne može se više odvojiti. Dakle, Krist je toliko, odnosno Bog toliko voli čovjeka, toliko voli čovječanstvo, da je on sam postao čovjekom. I u tom smislu te naše povijesti su isprepletene, sastavljene i ne mogu se više odvojiti. Kao i Kristove dvije naravi, čovječanska i božanska, ne mogu se odvojiti. One su sastavljene, ali se ne mogu više, ne mogu se odvojiti ni podijeliti. Nakon toga, dakle, nakon što svećenik prinese i vino, govoreći one slične riječi kao što govori za vodu, blagoslovljen da si Gospodine Bože svega svijeta, od tvoje darežljivosti primi svoj vino što ti ga prinosim, ovaj plod trsa i rada ruku čovječi postaće nam piće duhovno. E sad, zašto kruh i zašto tu vino? Osnovi voda. Jako lijepo tumačenje je ono koje govori o kruhu i koje govori o vinu, koji su prošli svoj životni put. Dakle, taj kruh je nastao od pšenice, mora biti pšenični kruh. Gdje je ta sva pšenica bila? Kako ona dospjela u zemlju? Kako je rasla? S čime se sve borila? Sa kišama, olujama, sa suncem, sa žegom? Tako isto i vino. Koliko ono dozrijevalo, koliko je raslo to grožđe, koliko je muke vidjelo dok nije došlo do toga da ono zapravo postane vino. A to su naši životi. I to mi donosimo tamo. Sa svim svojim mukama, patnjama, problemima, poteškoćama i radostima koje nas dovode do toga da mi postanemo zapravo ono što smo trebali postati, što je bio naš cilj. Tako i pšenici postane cilj biti ta hostija, a odnosno vinu postane cilj dospjeti u taj kalež. Sjećam se jedne pričice o jednoj hostiji koja je kao malo bila tužna i rasplakala se zato što je poslužila za vježbu jednome kandidatu za svećenike. Dakle, nije bila prava misa, nego on je vježbao za misu i onda je koristio tu hostiju, onda je njoj bilo žao toj maloj hostici kako ona završila na oltaru, a ipak nije to bila misa. Onda jedna ona se rastužila. Evo, to nekako ono promašen cilj. Zašto je ta hostija uopće postala hostija? Međutim, ajde, nije toliko ni promašen cilj, jer ona poslužila svrsi da neko se izvježba, ako to možemo tako kazati, za svetu misu. Evo, kažem, tu kruh i vino dolaze kao nekakav simbolički znak i naših života, koji se također preobražavaju. Dakle, taj kruh koji je prošao težak životni put dok dođe tu na oltar, to vino koje također ima svoj životni put i došlo je na oltar, tako i mi, svi, sa svojim godinama, sa svojom poviješću, dolazimo pred oltar, tražimo Gospodina da nas promijeni, preobrazi. Prinosimo ti kruh koji će postati kruh života. Donosimo ti vino koje će nam postati piće života. Svećenik u tom dijelu također pere ruke. Sjećamo se Gospodina koji je bio čist i onda opet molimo tu onu molitvu: operi me Gospodine moga bezakonja, grijeha me moga očisti. Dok svećenik pere ruke, on govori te riječi. Dakle, molim Gospodina koji jest čist, da sada kada slijedi najsvetiji dio mise, najuzvišeniji dio mise, da i ja budem čist. Jer ja sam isto tu došao nesavršen. Ja kao svećenik, imao sam ja svoj možda težak dan tada, tešku noć ili ne znam ja gdje sam sve bio, što sam sve radio sa svojim rukama taj dan, da ne spominjem, i onda dolazim na oltar. I onda tu molim Gospodina, budući da sada slijedi ovaj najuzvišeniji čin, molim te očisti me. Ja znam da sam nesavršen, nečist, koliko god se ispovijedam, koliko god se čistim od grijeha, opet nema šta nisam radio svojim rukama, znam da moje ruke nisu dostojne opet učiniti, to jest da ćeš ti opet preko mojih ruku učiniti čudo. Ja znam da ja toga nisam dostan, zato molim Boga da on očisti moje srce, moje usne, tamo prije evanđelja, da opet očisti moje ruke ovdje prije euharistijske službe. O tom najsvetijem i najuzvišenijem dijelu mise govorit ćemo u idućoj emisiji Kredo za 2 tjedna. Ostavit ćemo možda malo slušatelje u nekoj čežnji, možda u nekom nestrpljenju. Fraželjko, hvala vam. Bogu hvala i do slušanja.
Hvala i vama, cijenjeni slušatelji, što ste i ove subote bili s nama u emisiji Kredo. Budimo zajedno i za dva tjedna, a reprizu ove emisije možete čuti u noći s nedjelje na ponedjeljak u 2 sata i 15 minuta. Laka vam noć.
Duha svog da obnovi nas. Pošalji Duha svoga. Pošalji Duha svog da obnovi nas. Pošalji Duha svoga. Da vatra tvoje ljubavi zapali nas, da svjetlo tvoje zasja u narodu tvojom. Da vatra tvoje ljubavi zapali nas, zapali nas. Da vatra tvoje ljubavi zapali nas, da svjetlo tvoje zasja u narodu tvojom. Da vatra tvoje ljubavi zapali nas, zapali nas. Pošalji Duha svog da pohodi nas, pošalji Duha svoga. Pošalji Duha svog da pohodi nas, pošalji Duha svoga. Da snaga toga imena izbavi nas, da žive vode napoje narod tvoj. Da snaga izbavi nas, izbavi nas. Da snaga tvoga imena izbavi nas, da žive vode napoje narod tvoj. Da snaga tvoga imena izbavi nas, izbavi nas. Pošalji Duha svog da obnovi nas, pošalji Duha svoga. Ove usne žedne istine vodom svetom ti operi, da nove riječi poteknu, da se množe, rastu u vjeri, svjetlom života svetoga. Otvori oči moje slijepe, da nove staze gledaju, da se darima duha krijepe. Života svetoga otvori oči moje slijepe, da nove staze gledaju, da se darima duha krijepe. Svojim duhom me ohrabri, duhom jakosti osnaži, za istinu tvog se križa bori protiv tmine laži. Duhom svetim me
Večer provedena u najboljem društvu. Radio postaja Mir, Međugorje. Neka bude za mene tvoja volja, Gospode. Što mi život nosi, neka bude. Kad su moji dani odveć tužni, majka Marija je tu, kaže mi neka bude, pruža utjehu. Kad me skrije hladna tama, ona stoji kraj mene, čuva me i čuje moje molitve. Neka bude za mene tvoja volja, Gospode, što mi život nosi, neka bude.